Josip Brezovic, nogometaš Rijeke, vratio se sa posudbe iz Specije gdje je proveo godinu i pol dana. Josip je za početak dobrodošao i kakvi su dojmovi nakon povratka? Hvala na dobrodošlici, stvarno jako sam sretan jer sam se vratio u Rijeku. Prvi dojmovi su jako lijepi, klub je jako napredovao za ovo vrijeme što me nije bilo i nadam se da ćemo zajedno napraviti velike rezultate. Tvoj odlazak s Kantride je bio dosta emotivan i za tebe i za navijače. Otišao si s Kantride, vratio si se u novi kamp, kako ti se čini? Pa prvo, bio je sigurno emotivan i ja sam bio iznenađen, tako nešto ne mogu nigdje doživjeti. Stvarno, ono je bilo osjećajno jako za mene. I ovaj kamp i to sve što se sada napravilo, ja sam prvi puta ovdje i to je nešto što nemaju i veći klubovi od Rijeke. Ovo je stvarno fenomenalno, ekipa se može mirno pripremati, može samo razmišljati o treninzima i siguran sam da će Rijeka ići svaki dan samo prema naprijed i da se naprave vrhunski rezultati. Nakon prvog dijela sezone Rijeka na drugom mjestu ljestvice, bori se za prvo mjesto, izborili smo polufinale kupa. Kako su tvoje očekivanja u nastavku sezone? Mislim da je Rijeka do sada možda u najboljoj situaciji, drugi na tablici, blizu prvog i u polufinala kupa, ali to ništa ne znači ako nećemo mi biti pravi na terenu, ne trebamo se zamarati sa drugima, moramo se što bolje pripremiti, gledati samo sebe i svi zajedno dati svoj maksimum i jedino tako se može ići naprijed. Hvala Josipe, još jedan put dobrodošao. Hvala i vama.